Za Bojanu Meandžiju i njezin roman Trči, ne čekaj me, vjerujemo da ste gotovo svi čuli. Riječ je o autobiografskoj knjizi u kojem spisateljica opisuje svoje odrastanje u ratom zahvaćenom rodnom Karlovcu. Da spisateljski talent nije slučajnost dokazala je nedavno Bojanina sestra Marija, koja je izdala svoj prvijenac, Ojo, rođen na cesti. Riječ je o istinitoj priči o spašavanju ptića koja nije, kako biste možda na prvu pomislili, namijenjena samo djeci. Odrasli itekako mogu naučiti iz priče ponešto o ljudskosti koje nam u današnje vrijeme itekako nedostaje. Puštala me da boravim na zraku i tada bih čuo pjev drugih lastavica. Ali nitko mi se nije došao javiti. Nitko nije ni znao da sam tamo. Nitko nije ni znao da sam živ. Ali bio sam. Rastao sam, a ona me čuvala. Možda joj to nije ni bilo pravo ime. Zapravo, mislim da sam ga nekoliko puta čuo, ali nisam ga znao ponoviti. Ona je bila i ostaće za mene ona. Marija Meandžija odgajateljica je u vrtiću i u svom pozivu neizmjerno uživa. Već je radila na nekoliko predstava za mališane, pa je nekako logičan slijed bio uhvatiti se pera i napisati priču u kojoj će njezini vrtićanci, ali i brojni drugi, uživati. Ideja je protekla zapravo iz istinite priče, priče koja se događala 2012. gdje smo imale priliku zapravo spasiti jedno malo nedužno biće i evo ljetos u trenutku inspiracije je nastala priča, sirovi tekst kojeg sam ja predala Bojani, čisto da ga pregleda i da vidi jel to ima nešto u sebi ili nema, a ona ga onako kao prava spisateljica sa više iskustva uobličila, dovela u red i predala ljudima koji su odobrili ovo sve skupa i eto, ja uopće nisam znala da će nastati ovako knjigica koju držim u rukama. I evo, dobila sam je u četvrtak, što je to zaista nešto veliko i posebno za mene. Prva reakcija su bile suze, iskreno. Da. I kako mi imamo priliku sve bilježiti, snimati, fotografirati, eto tako Bojana ima i snimak mene kada mi uručuje ovaj naš zajednički rad. Vrlo emotivno. Naime, ovo je nešto što nisam ni u najluđim snovima mogla zamisliti i evo ga, tu je. Sestra Bojana nije ni u jednom trenutku sumnjala u kvalitetu Marijinog teksta. Drago joj je što je na neki način potaknula cijeli proces. Kad mi je predala tekst, naravno da smo to još uobličili da bude onako književni tekst i predala sam ga na čitanje u izdavačku kuću i urednik je nazvao kroz par dana i rekao je ovo definitivno mora ići van. Ja sam rekla može, ali samo pod jednim uvjetom, ako ostane iznenađenje i tajna do tiska, jer sam željela ju stvarno iznenaditi. Evo, uspjeli smo u tom naumu. Nije znala apsolutno ništa, meni je stigla knjigica i samo sam je pozvonila i rekla da ima paketić. Kad ga otvorila, unutra je bilo ovo. Da. Ranije smo spomenuli kako ovo nije knjiga samo za one najmlađe, već za sve generacije. Marija nam je objasnila i zašto je tome tako. Ako pričamo o djetetu ili ako čita dijete, doživjet će ju kao priču sa nekom lijepom poukom, gleda to kao ptića zaista i neće možda doživjeti onu dubinu. Međutim, ovu priču ako pročita odrastao čovjek, vidjet će onu drugu stranu, ovisi znači o dobi ili ulozi. Znači, ako ovu priču pročita majka, moći će se poistovjetiti sa ovim tekstom. Ako pročitaju bake ili djedovi svojim unucima, isto tako vjerujem da će emocije u njima proraditi na drugačiji način nego kada to čita, recimo, dijete osnovnoškolskog uzrasta, kojem će ovo biti ipak samo priča. Bojanin pak prvijenac Trči, ne čekaj me, već godinama ne prestaje privlačiti pažnju. Odrađene su brojne promocije, a velike stvari tek slijede. Evo, već petu godinu je na tržištu, peta naklada je. Da mi je netko rekao tada, prije 25 godina, sad već i 27, kad sam ju prvu rečenicu kad sam napisala da će doživjeti to što je doživjela danas, stvarno onak ne bi vjerovala. Postala je i lektira, radi se evo i ide na daske koje život znače, znači u kazalište. Ja se nadam, jednog dana moja želja je film, pa ćemo vidjeti ako stvarno doguramo do filma, onda će to biti onako jedna zaokružena priča.
Važno je istaknuti na kraju da Ojo rođen na cesti u sebi krije jedno posebno iznenađenje. Naime, sadrži QR kod koji otvara video snimke događaja koji su opisani u knjizi. Maštovito i originalno, nema sumnje. Naša ekipa ovim svestranim sestrama želi sve najbolje u budućim projektima i zaista vjerujemo da im je samo nebo granica.